Je li Durdor novi projekt kluba? U smislu da se polako pozicionira u toj priči ispred Sigura i pukstasa. Ja ne vidim da se njega nešto pretjerano pozicionira, da se njega gura i da pače. Više puta je downplayan pričom, treba radi još, nemojte da poleti, bla bla bla. Sad, je li to opet, je li to dobro ili nije, o tom potom. Ali ne vidim da ga se baš previše gura od strane kluba. Recimo kad bude se pucao kazneni udarac, ali Vaja nekim slučajem ne bude u sastavu, misliš da će ga pucati Durdov? Ne. Ne, je li tako? A bili bilo mudro da ga Durdov puca u kontekstu njegove cijene, u kontekstu svega? Bi. Ali postoji kod Gatuza, postoji neka hierarhija, on još se nije dovoljno popeo. Žaper, pukšta si sigur starteri ili prvo timci do kraja sezone? Znaš, ja Žapera ne vidim iskreno. Do kraja sezone ja ga da. vidim. Ja vidim da će tu biti za njega hrpa utakmica koje će odigrati. Ja mislim da je takav profil igrača Hajduku ključ ako će igrati sa visoko postavljenim bočnim igračima. Ako ćeš ti obojicu bekova dizat gore, mislim da će ti Žaper Žaper prošle godine, kad ti poglaš njega, ništa posebno, tako, nije riješio neke utekmice, nije, nije se istakao. A onda pogledaj koliko su njegovim suigračima, oni prvim susjedima do njega, obojici stopera, ljevom beku i, i, i veznom, jer je on većinom bio pozicioniran prema ljevo. Pogledaj koliko su njima veći brojevi u trenutku, kad je on na terenu, nego kad nije koliko više duela uzimaju, koliko imaju veći postotak točnosti, jednostavno takav igrač. sad se to promijenilo sa, sa Rakitiće, naravno. Ja ga ne vidim čisto iz tog razloga ako stvari funkcioniraju, uvoditi igrača koji kojeg, koji treba ući tek u formu, koji treba tek se vratiti i to će trajati neko vrijeme, neće pa u prvoj č, utakmici. Okay. Ma nef, ne vidim ga da do kraja sezone da će biti ali do kraja sezona imaš još 30 setak utakmica. Znam da, ali on tek na zimu će odraditi prve pripreme. Biće tu i još sitnih ozljedica koje uvijek dolaze nakon takve ozljede ja, križih ja, se ona. Da ono neće Mislim bitan da je ona, ona koliko... iduća sezona da će biti opet ja, bitan kako je bio bitan prošlo ja, E, Ja se da neće biti bitan ko kad je došao, jer imaš i Rakitića tu na kraju krajeva. E. Ali ja... ja Vidim da će on podići jednu razinu tu. I da je s njim igračima i drugim puno lakše igrati. Iako, moramo vidjeti kako će to... Svaki trener ima neke svoje zaplete. Uh, ne znam li koji šta pita za Dijala, ali... Uh, uh, Cliff77, zašto po vama siguri melinjak nisu prve opcije na bekovskim pozicijama u hajduku? Sigura se koristi na 3-4 različite pozicije kada uđe, najčešće ne na beku, dok na toj poziciji igra netko kome to nije prirodno. Neću negativno o Dijalu, ali. ali ako, ako Merljnjak ne može biti ispred njega to nije dobar znak za njegov povratak nakon duge pauze e, ja mislim da se Merljnjak dobro vratio fizički ali svaki trener ima neke svoje stvari koje za dvi godine neće moći objasniti od samog starta od prvog treninga od, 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 od ulaska u Hajdu Gatuzu ima suludo visoko mišljenje o dijavi. Uh, ja imam visoko mišljenje o Dijalu, ja mislim da on u obrambenoj roli odličan, da on kod treći stoper ti može dati puno toga, da pogotovo kad imaš na ljevoj strani pravo krilo bijuka ili da jako ili neko ko ti drži liniju bijuka, ne da jako bijuka, bijuka. Kad imaš tako uh, takvu igrača, da te on kod treći stoper i bez pravog zadnjeg veznog, kad imaš uh, Krovinović-Rakitić uh, kombinaciju, da ti on može dati krpu tog će dosta nadprosječno visoko mišljenje o dijelu. Ali brat ga tu za njega koristi. Ko visokog veka tjera ga da ide gori do alt linije, pa kad je krenuo bio tjera ga da puni među liniju, da se podiže gori, tjera ga na drugog veznog. Znači, on u njemu vidi nešto više nego što ja I ja sam, on, kad pričaš, kad vraćaš stvari retrospektivno, hrpa trenera će nakon dvije, tri godine reći pa je, bio sam u zabludi s njim. Ali hrpa trenera vidi nekad nešto u nekome i promijeni čovjeku karijeru. Tako da, Joža je tu možda još bolji svjedok. <laughs> Koliko puta, no, dogodi se. Trener vjeruje u nekoga i to je, to je slučaj sa dijal. To ne znači meljnja što je odigra, meljnja odigra na visokoj razini. I ne treba, mislim da ne treba tu biti puno nestrpljiv ili ne, ne znam šta mislim, Melnjak nadoće, nije, nije baš mala ozljeda to što je bilo Tako. i ok, dobiva neke minute da li bi možda ih trebao dobivati drugačije možda, da, ali više mi je recimo sigur za sigura bi više rekao ok, ajmo sigura baš u kalupetu nešto a Melnjak će nadoći na svoje i on će drugi dio sezone po meni vjerojatno biti startni Hajduko Bek ja sam ja se ne bi složio s tobom. Misliš da neće? Pazi, Meljak je, je, odradio ovih par utakmica šta je, šta je imao ono kad je dijalo bio ozlijeđen, odnosno suspendiran, kad je imao kartone, podradio na desnom beku po većini parametara i fizičkih i ne znam, GPS-ova i svega, odradio na, na razine. Ovaj vjeruje dijalu više nego njemu i tu je kraj priče zašto možda u krivu ali dok ide to je tako